Mene najviše zanima, evo prije kao građanina, sad kao zastupnika, koji su učinci dosadašnjih zaštićenih svjedoka? Da li uopće oni postoje? Možda ima nekakva analiza, znam da tu ima tajnosti podataka, ne zanima me broj tih ljudi, ako je to tajnost, ali me zanima učinci. Ja mogu krenuti iz svoga kraja i onoga što sam radio po pitanju kriminala i korupcije na lokalnoj razini, a ovo se uvodi zbog smanjenja kriminala i korupcije, to je razrješenja određenih problema u kriminalu i u kaznenim postupcima. Pa više bi jedan zakon promijenio i riješio korupcije i kriminala u Hrvatskoj, to je ključni zakon, a to je zakon o porijeklu imovine. Zašto? Zato što nema ideologije kriminala. Ni lijeve, ni desne, ni centra. To je umreženost. Zakonom o porijeklu imovine jednostavno bi se vidjelo kako neki ljudi, na primjer iz moga kraja, 90-ih, 85-ih, 95-ih nisu imali 5 kuna u džepu, danas su milioneri. Danas ne znaju šta imaju, ili su sposobni, ili su dobili loto. Neku veliku sposobnost u tih ljudi ne vidim, a loto možda su dobili, to bi vrlo lako porezna provjerila. Znači, ovdje je bitno učinci zaštićenih svjedoka. Oni su vrlo bitni u procesima, međutim ja ne znam koji su učinci. Jer je to nevidljivo, vidim da pravosuđe ne funkcionira, policija odradi svoj dio posla, uputi na državno odvjetništvo, DORH vrlo malo poduzima, iako poduzme, ne znam što se događa, pravosuđe sudi, kad bude važeća presuda, pravomoćna, Ustavni sud je poništi sa svojim odlukama. Prema tome, ne vidim uopće čemu funkcija zaštićenog svjedoka ako nema rezultata.